Dragi gledatelji Mreže TV Zagreba, lijepi vam pozdrav, dobra večer i dobrodošli u još jedno izdanje emisije S gornjeg grada, emisije koja se bavi aktualnim zagrebačkim temama i aktualnim zagrebačkim problemima. Zadovoljstvo mi je pozdraviti moju današnju gošću, gradsku zastupnicu iz redova SDP-a, gospođicu Laru Kvesić. Lijepi vam pozdravi, dobro nam došli. Pozdrav vama i vašim gledateljima i gledateljicama. Zagrebački SDP, situacija je to 3 mjeseca uoči lokalnih izbora. Bilo je određenih previranja u stranci nedavno. Možete li nam malo reći za početak situaciju u SDP-u? Pa situacija je da se spremamo za lokalne izbore. Kao što ste mogli primijetiti, imamo kandidata. Joško je tu, predvodnik je tima. Što bi se reklo, grupiramo se i slažemo kampanju. Pripreme su u tijeku. Nema ništa. Nešto što je izvan svakodnevice kada su izbori u pitanju. Stranka smo s dugim stažom, znamo šta nas slijedi i kako se trebamo grupirati, što trebamo raditi da bi pomogli kako našem kandidatu, tako i svim ostalim kandidatima koji će biti na ostalim listama. A također je SDP i u gradu Zagrebu uvijek bio zapravo i snažna stranka. Možemo reći da je zapravo grad Zagreb jedan od pod navodnicima bastiona SDP-a. Ja se slažem da je to tako. Ja sam članica 15 godina i ponosna sam članica stranke, tako da ja to dijelim mišljenje. Zato nama možda svi govore kao da li ćete biti spremni na vrijeme, da li vi to možete. Mi se jako dugo pripremamo, kao što ste mogli primijetiti već posljednje četiri godine, a možda i zadnjih godinu dana malo više i malo glasnije smo i puno jača oporba u gradskoj skupštini nego što neki govore. Tu smo, znamo što muči naše građane, znamo što treba mijenjati, znamo što je loše i zapravo s nekakvim novim licima izlazimo, novim timom koji je tu za neke nove, ali zapravo tim sa puno iskustva. Što se tiče samog kandidata za gradonačelnika, ako tako možemo reći, niste previše žurili sa objavom kandidata za gradonačelnika grada Zagreba. Znači li to da ste studiozno pristupili odabiru kandidata i na kraju izabrali gospodina Klisovića? Vjerujem da je to tako. To je nešto što je bila odluka koja se dugo spremala. Mogli ste u medijima pratiti da su previranja bila tko će to biti, zašto bi trebao netko. Smatrali smo da trebamo biti ovaj put stvarno odgovorni, dosljedni, principijelni i reći da je naš kandidat najbolji kandidat. Da bi tako što mogli napraviti, morali smo stvarno vidjeti tko je ta osoba. Odluka je pala na Jošku Klisoviću, tu je poslala još puno imena koji su kvalitetni, međutim, svi zajedno smo složili na kraju dana da je to Joško. Joško je staknuo i svoju želju da bude predvodnik tima i sada je on netko koga svi dobro znamo. To nije nova osoba, ali je možda nova u očima javnosti što se tiče samog grada Zagreba. Tako da mi smo duboko u sebi raspravljali i gledali da li je Joško stvarno ispravna osoba za tu poziciju. Na kraju dana kad god smo slagali sve te neke kriterije, Joško je najbolji. Iskočilo je njegovo ime nekako. Iskočilo je stvarno njegovo ime i što se tiče s kim god da razgovaramo, uvijek svi kažu izuzetno čast će biti ako Joško to pristane i stvarno je pristao i htio i želi i ima forcu koja je potrebna ovom gradu. E sad, na nama je zapravo svima zajedno da pokažemo građanima i dokažemo zbog čega je to tako i zašto je to najbolja odluka. Jer jednostavno čovjek, gospodin Klisović, ako tako možemo reći, je čovjek pun iskustva i to u raznim oblastima. Je. Ja Joška jako dugo znam, mi smo dosta zajedno komunicirali i što se tiče samih savjeta koje on vodio, što se tiče stranačkog djelovanja i dok je radio u ministarstvu, zajedno smo funkcionirali i obzirom da sam ja još uvijek potpredsjednica mladih socijaldemokrata u Europi, onda mi on tu dosta pomagao i dosta smo razgovarali o tome i on je rekao kao mene ljudi dosta doživljavaju stvarno kao diplomatu i nekoga koji najbolje zna nekoga vanjska posla, što smatram da je isti, pravno, a kaže možda ne zna ovaj
unutrašnji dio mene i što sam ja zapravo radio prije nego su ljudi naučili se na njega kao nekoga koji je na van radio. Onda sam ja rekla Joško, mislim, da bi znao i poznavao i djelovao međunarodno, moraš znati i nacionalno i moraš znati što je doma, da bi mogao predstavljati i raditi na van. Tako da Joško je čovjek sa puno iskustva, puno znanja i nekog od kog možemo učiti. Ipak je slagao sustave, slagao sisteme, ima i korporativno iskustvo, ima i civilno društvo iskustvo, javnu upravu, ima apsolutno sve što je nama danas potrebno. E sad, znanje o tome koju rupu pokrit negdje ili ne, je zapravo trebaju znati ljudi oko njega i tim koji će on voditi. A sad, ono što smo imali svih ovih godina je zapravo gradonačelnik koji je svakodnevno morao negdje otići na neko mjesto da bi se u gradu popravila rupa, da bi se nešto počelo raditi, izgradilo, tako što. To je apsolutno najveći problem grada, to je ta reaktivnost i nedjelovanje na vrijeme. Što se same utrke za gradonačelnika grada Zagreba tiče, ona bi zaista mogla biti žestoka jer mnogo je već stranaka objavilo kandidate, da spomenemo samo neke, to aktualni gradonačelnik Milan Bandić iz redova HDZ-a, Davor Filipović, gospodin Troskot, pa naravno gospodin Tomašević, sada i gospodin Klisović, samo neki od kandidata. Isprike, eto, ako sam nekoga možda i zaboravio slučajno, ali utrka će zaista biti neizvjesna i bespoštedna. Možda, i to je dobro, to znači da smo stvarno spremni na promjene kad ima toliko kandidata, kad ima toliko ideja. Svi ti kandidati dolaze s određenim idejama i željama za promjenama. Međutim, treba vidjeti za te kandidate što su napravili do sada i na koji način su djelovali da bi našu svakodnevnicu učinili boljom. Svi ti kandidati su puni znanja i iskustva, međutim, oni ne predstavljaju onaj dio koji se naš tiče, što se tiče Joška i SDP-a. Mi nekako imamo svoju priču, imamo svoje želje, svoje mogućnosti za predstavljanjem i na kraju dana i svoje neko biračko tijelo kojim se moramo opravdati. A sad, na koji način će oni djelovati i raditi, pa i opravdati neke svoje postupke, je na njima. Meni će biti samo žalosno ako će ova kampanja se svesti na to da se cijelo vrijeme neki moraju opravdavati zašto su neke postupke imali, a nećemo biti možda proaktivni. Sa Joškom definitivno ćemo biti proaktivni, govoriti kao što smo primijetili neki dan u jednoj emisiji, bili jedan smiren čovjek, pristojan, odgovoran i ozbiljan i nimalo svađalica. Ono što vas još želim pitati, zadnje vrijeme se dosta po medijima provlačila ta neuspješna koalicija, ako tako možemo reći, neuspješan pokušaj koalicije između SDP-a i stranke Možemo, odnosno onoga što predstavlja gospodin Tomašević, ali međutim isto tako se iz redova jednih i drugih moglo čuti i zaključiti da bilo koji kandidat, ako naravno uđe u drugi krug izbora, da će dobiti podršku od one druge strane. Apsolutno. Mi, kako i u Skupštini, dobro funkcioniramo zajedno, podupiremo se u radu, dijelimo čak i neke vrijednosti i promišljanja zajedno. Sa te lijeve opcije prema centru. Sa lijeve opcije prema centru, ne s ove desno. Tako će i ovaj puta biti. To je sasvim u redu. Mi smo probali, mi smo razgovarali i sjelo se da se možda ide zajedno, ali to ne znači da se u budućnosti neće ići zajedno. Svako ima pravo imati svog kandidata. Što bih rekao, neka pobjedi najbolji, a onda ćemo zajedno raditi da napravimo što bolje društvo za nas u gradu Zagrebu. I što se tiče samoga grada Zagreba, također se može primijetiti da je oporba zapravo vrlo, vrlo ujedinjena. To se može vidjeti i na zajedničkim istupima, presicama, a pogotovo i na sjednicama gradske skupštine. Apsolutno. Meni je to jedan dio koji mi dosta pomaže u skupštini. Nas je svega 5 iz SDP-a. Trudimo se i radimo, međutim, kada zapneš u to nekom možda svom malom balonu da bi ti nešto htio, ponekad misliš da si usamljen, ali onda kada imaš potvrdu od ostalih zastupnika, onda znaš da si stvarno u tom ispravnom putu. E sad, često puta je tu, imamo i diskusije i razgovaramo, pa čak se i ne slažemo u nekim točkama, nije da uvijek glasamo isto. Nekad smo suzdržani, protiv, zajedno, ali kad imamo inicijative, onda nam i kolege mogu reći što je krivo i što je dobro, ali nađemo neki zajednički jezik. Ali u onim bitnim točkama vidi se da se zapravo dobro slažete. Tako je, pa zato što predstavljamo građane grada Zagreba i želimo biti odgovorni. Mi kad nešto kažemo, da tako i postupimo, za razliku od i HDZ-a i
i stranke Rada i Solidarnosti koji znaju na odborima reći jedno i vrtiti jedno, znači trošiti vrijeme i vrtiti jednu tezu da bi onda došli na skupštinu i potpuno izmijenili svoje stavove i ne glasali. E to sad pretpostavljam da se da mislite na izglasavanje o proračunu za 2021. godinu i takvim stvarima. Tako je, mislim na to. Ja i dalje ne mogu razumjeti da idemo na toliko zaduživanje, da svake, ne samo na proračun, da imamo i točke blok kvatrić o kojem se sad odjednom vrlo malo priča, a gdje stvarno nije jasno što, zašto to radi, zašto donosiš odluku, onda kasnije govoriš mi to činimo za dobrobit građana, kada nemaš odgovore na sva pitanja, kada govoriš prezaduženi smo, ali onda kažeš ali ok, možemo tu potrošiti novce. Kada proračun sam po sebi je težak 14 milijardi i kad pogledaš prošlu godinu, on je 15% veći. Svi znamo, idu izbori i da se to radi, ali onda nas nemojte uvjerava da je to drugačije, da isto sad odjednom svi savjesni i... Mislite da je to predizborni bivči proračun zapravo? Apsolutno, mislim da je predizborni, mi to gledamo svake 4 godine. Kada postavljamo konkretna pitanja što i kako, onda na njih ne dobijemo odgovore. Kada ne dobiješ odgovor, znaš da je onda nešto u prazno. Ti da bi donosio takav proračun, moraš imati i nekakve razloge zašto se donose. Primjerice, ako imamo u proračunu izdvojene stavke da se financira gradska knjižnica u Paromlinu, a onda sad pak imamo da se Paromlin prodaje, onda... A već je toliko novaca utrošeno na tu dokumentaciju vezanu uz biblioteku. Tako je. Onda nije baš jasno na koji način i što se planira i zašto se to tako planira. Dakle, to je jedna situacija u kojoj mi pokušavamo, mi cijelo vrijeme komuniciramo, pojašnjavamo, tražimo objašnjenja, ali onda čak i rasprave se svedu da 2 dana skupštine mi pričamo isključivo sami sa sobom. Do toga je došlo da zastupnici čak kada razgovaraju i pričaju se obraćaju samo lijevoj strani jer desna uopće ne funkcionira. E sad kada već spominjemo taj proračun, da zanima me zaista sad jedna situacija. Najavljen je dakle proračun za 2021. godinu do 14 milijardi kuna. Znamo da prema financijskom izvješću do kraja 2019. godine grad Zagreb je bio zadužen 1.300.000.000 kuna. E sada tu ova nesretna 2020. godina uopće nije ni još ušla u taj izračun. E sad je ta vrlo zanimljiva tema kako se zapravo misli puniti proračun do 14 milijardi kuna ove godine s obzirom na ovo što sam malo prije rekao. Pa vjerojatno kao i svake godine će se dizati novi krediti i zaduživanje. Pod krinkom tim nekih kapitalnih projekata koje onda opet nećemo vidjeti. To je pitanje koje ja ne mogu odgovoriti na njega, ali znam da kada dođe SDP na vlast će napraviti sljedeće, a to je da se nećemo zaduživati ondje gdje ne treba, nego ćemo novce koje imamo preusmjeriti ono što treba. Za početak ćemo probati sanirati ono što svi znamo, a to su te rupe koje nastaju zbog korupcije ili barem se o njima priča, gdje negdje curi novac. Novaca ima, ali onda negdje curi. Sad, zašto i kako je nešto što vladajući treba zaustaviti. A ne da imamo kredite, podijeljenih kredita svake godine za 350 milijuna kuna, pa da imamo još sad i žičaru koja je još 650 milijuna kuna i onda ćemo govoriti ljudima da ćemo da neće toliko morati davati novac od svoje plaće, da neće toliko morati se odricati doma, nego da ćemo mi to sve spašavati, a onda ćemo opet doći i reći, mi dižemo novi kredit. To prekomjereno zaduživanje je nešto što odgovorna vlast ne radi. Mislite pretakanje šupljega u prazno na neki način? Jer sada je dosta aktualna i ta tema prodaje Paromlina, Gredelja i Zagrepčanke. O tome ste malo prije također, kada ste biblioteku spomenuli, nešto rekli. Da li je to po vama možda određeno također krpanje tih proračunskih rupa, namjera prodaja upravo tih nekretnina? Pa, rečeno nam je da će se s tom prodajom uprihoditi 1.000.000.000 kuna. Međutim, tu nema nikakve financijske analize da bi mi znali kako je i zbog čega i otkud ta uopće analiza, otkud ta... zašto su to rekli ako nema nikakve analize i na temelju čega to tvrde. Ono što je činjenica je da se samom kupovinom i ulaganjem u te prostore neće dobiti ono
što će se prodati, odnosno nećemo imati financijsku korist od toga, toliko na što smatra grad da ćemo očito imati. Problem je što mi na svakoj sjednici dobivamo sve više i više točaka koje su pitanja imovinskih imovine grada Zagreba, gdje mi ne raspolažemo sa cjelokupnom slikom što čini, koja je sva imovina grada Zagreba te koja je njihova namjena. Ono što mi dobivamo su pojedine točke i onda moramo sami promišljati i gledati da li je to isplativo ili nije. Znači, tu plana ne postoji, tu je ishitreno i neodgovorno ponašanje vladajućih. E sada, baš kada pričamo o tome, osvrnimo se na ovu prethodnu 39. sjednicu Zagrebačke gradske skupštine. Također je bila burna, trajala je, već smo ono navikli da sjednica nije gotova u jednom danu, nego traje i više dana. Kako biste prokomentirali tu prethodnu sjednicu? Pa prethodna sjednica je trajala stvarno jako dugo. Međutim, meni osobno jedna od rađih točka koja sam ja bila izvjestiteljica, točka jedna od četiri točaka inicijativa SDP-a je prošla, a to je ovaj dio oko stanja u odgojno-obrazovnim ustanovama, gdje ćemo sad napokon dobiti izvješće, barem bi trebali u roku 30 dana, izvješće kako naše škole stoje nakon potresa u prosincu. Ono što nije dobro, što na prošloj sjednici točka SDP-a koja je imala veze sa time da se plate računi za struju građanima koji žive u kontejneru već godinu dana, da im se pomogne, nije prošlo. E sad, to me isto također zanima, ako smijem reći. Znači, ljudi ne žive u svojim domovima, žive, kao što ste rekli, u kontejnerima, a i dalje moraju plaćati račune za struju. Tako je. Mi smo bili u posjet u Gornjoj Dubravi i dio Sesveta. Bili smo u posjet obiteljima koji žive u tim kontejnerima. Razgovarali smo s njima pa da vidimo što se može napraviti. I tada smo čuli, i zbog toga smo išli s inicijativom, gdje ljudi moraju razmišljati hoće li se grijati po danu ili po noći, jer im je preskupo. Računi stižu i onda oni su izvan svojih kontejnera, samo na večer odu dok spavaju, da se baš ne smrznu, jer nemaju te novce. Ne mogu ni na koji drugi način, nego se moraju grijati na struju. Tako da, to je jedan veliki problem na koji nismo naišli nekakvu empatiju, ako ništa drugo, od gradonačelnika. Doduše, on je na aktualcu rekao da će on to podržati, da je to hvala vrijedna stvar. Međutim, kada je došlo do glasanja, onda su bili suzdržani i protiv. Što je sramotno i ne znam kako će to objasniti građanima koji se smrzavaju i kojima se nije omogućilo i pomoglo da im bude bolje. Malo prije ste rekli eto da je vaša točka prihvaćena, da je prošla. Kada možete, ili možemo bolje reći, očekivati to izvješće koje ste zatražili? Izvješće mora doći u roku 30 dana od donošenja odluke koja je bila na skupštini. Znači, kroz jedno, sada dva tjedna bi trebalo doći stanje. Ono bi trebalo biti, ono što smo zatražili, je da se bude javno objavljeno i dostupno na stranicama, tako da svi roditelji koje to zanima, svi građani, u tom slučaju i roditelji i profesori koji u školama i ljudi koji rade u tim školama mogu biti sigurni i pogledati u kom stanju se nalaze te škole. I kada, na primjer, roditelji odlaze na posao, da ne moraju brinuti što ako se dogodi potres, što će biti s njihovom djecom, nego da znaju da neko brine i da su oni na sigurnom. Eto, prije koji mjesec imao sam prilike nazočiti presici koju ste vi i vaš stranački kolega gospodin Maras održali pred jednom od najstarijih, ako ne najstarijom, školom u gradu Zagrebu, na Gornjem gradu. I vidjeli smo tada da zapravo obnova te škole još uvijek nije započela i da su roditelji zapravo suočeni, kao i njihova djeca, a i obrazovni djelatnici, da ne mogu, znači, raditi na svom primarnom radnom mjestu, nego se mora pronalaziti nekakav model razmještaja djece u različite škole u gradu Zagrebu. Tako je. Znači, ja zastupnica postala u 10. mjesecu. Prva presica je bila ta gdje sam inzistirala da se s obnovom krene malo brže, baš zato da vratimo nekakvu rutinu koliko možemo toj djeci i tim roditeljima, pa i zaposlenicima, i da im pomognemo, obzirom da je sad situacija kakva je sa koronom još uvijek. Nisam naravno znala, nitko nije znao da će doći drugi potres. Nakon toga je došao taj drugi potres i onda su počele novi problemi, i ono što se nije saniralo je bilo u puno gore situaciji, a sada se postavlja onda pitanje što će biti kasnije sa tim školama i da li će ta djeca i dalje morati onda odlaziti
sa pet različitih buseva na pet različitih lokacija i neće moći biti i socijalizirati se na pravi način sa svojim razredima, odnosno sa svojom generacijom. Tu je veliki problem i što, naravno, stanje koje smo tada dobili od grada i obećanja da će neke škole biti završene u 9. 10. mjesecu i sada već ove godine u 9. mjesecu, bi se trebale određene škole privoditi kraju i njihovi radovi. Na nekima još uvijek vidimo skele, ne vidimo da ti radovi traju. Zato što je točno, evo, 11 mjeseci je prošlo točno od onog prvog potresa u gradu Zagrebu. Ovo što sam vas pitao malo prije, sada ću se nadovezati. Kako ste vi zapravo zadovoljni sa obnovom grada Zagreba u ovih 11 mjeseci? Ja ne mogu reći da sam zadovoljna. Mislim da nitko ne može reći da je zadovoljan, obzirom da smo vidjeli u Ilici padanje sa žbuke na cestu u vrijeme radnog vremena. Mi znamo da potresi koji su se dogodili u tim školama su dogodili kada djece nije bilo u školama. Na svu sreću. Na svu sreću. Tako da meni nije jasno da smo i dalje toliko svi neozbiljni i da ne shvaćamo ozbiljnost situacije, nego se ta prepucavanja između premijera i gospodina Vanđelića, uopće ne znamo ko je na kraju glavni ravnatelj, kada će krenuti obnova, što se događa. Ona prava obnova, ona ne prava, samo u teoriji. Naravno da vidimo da je krenula. Ovo sad skupljanje dokumentacije, birokracije, papirologija je nešto što je trebalo već početi davno prije. Ne da mi čekamo 3 mjeseca da se gospodin Vanđelić odluči hoće li ići za gradonačelnika ili ne, pa da se oni malo sjedneš malo po priče, pa da onda nađu nekakvog alibi kandidata, nego da se jednostavno krene. Mislite na gospodina Filipovića ovo sad, ako ste rekli alibi kandidata? Pardon, neće ovaj da zamjeriti što ste ga tako prozvali. U demokraciji kažu sve dozvoljeno, ako je fair i korektna ipak borba. Rekla bi da je alibi kandidat, obzirom da ističe kako je dosta upozoravao na financijsko stanje u gradu Zagrebu i govorio da smo u velikom minusu, a onda je glasao za taj isti proračun. Bližimo se polagano i kraju emisije. Za kraj pitanja koja se vas osobno tiču što se tiče rada u Zagrebačkoj gradskoj skupštini. Članica ste dva povjerenstva, dva odbora zapravo za ravnopravnost spolova u gradu Zagrebu, a također radite i u Odboru za obrazovanje i sport. Možete li malo prokomentirati trenutnu situaciju s obzirom da ste u ta dva odbora? Obzirom smo pri kraju, vrlo kratko. Što se tiče Odbora za obrazovanje, tu smo naravno imali i dvije točke. Ovu jednu točka je prošla, izvjestiteljica sam bila na skupštini, stanje ćemo dobiti. Druga točka je bila vezana za škole da dobije baš certifikat seizmološki, međutim nije točka prošla. Nastavit ćemo se boriti dalje jer smatramo da to treba se napraviti. A što se tiče sada sljedećeg odbora, moramo vidjeti koje su točke za skupštinu, ali ćemo svakako popričati o situaciji koja se veže za pročelnika i slanje prijava. Mislite na gospodina Lovrića? Tako je, na gospodina Lovrića i prijava koje je slao, da vidimo što se tu događa. Mi smo sada razgovarali jučer i prekjučer o tome, trebala ići hitna sjednica. Kolega Stojak je tražio sazivanje hitne sjednice, međutim, rečeno je da neće sad ići, nego da ćemo to na redovno i za jedno tjedan do dva. Pa ćemo onda tada i razgovarati o ovoj situaciji. Što tiče povjerenstva za ravnopravnost spolova, pripremamo sada kampanju za Međunarodni dan žena. Tražimo da napravimo jednu kampanju koja će trajati određen dio vremena, da pokažemo da je grad Zagreb ima uzorite, cijenjene i hvale vrijedne žene, a za koje možda se inače ne čuje sad, ovisno o društvenom segmentu u kojem djeluju. Načelno mi nekako kao zastupnice uvijek imamo taj prostor i inicirala sam kao predsjednica povjerenstva da možda damo priliku da grad Zagreb i da na kraju dana curice koje žele jednog dana odrasti vide što sve mogu i raditi i da je grad Zagreb bogat pametnim ženama. To je u susret Međunarodnom danu žena. Paralelno s time osuđujemo izrađujemo priopćenje koje će ići, a to je Nisi sama, gdje želimo istaknuti da apsolutno ni na koji način ne podržavamo bilo kakvo uznemiravanje i da osuđujemo sve ove trenutne situacije koja se događa po različitim fakultetima u gradu Zagrebu i poručujemo ženama da smo uz njih, pa i muškarcima koji su isto možda ugnjetavani i uznemiravani.
Također, posljedna stvar, to je nešto na čemu ja osobno radim, a sada sam i razgovarala s povjerenstvom da idemo zajedno, gdje sam našla zeleno svjetlo i to je nešto što je praksa sada već i međunarodna i mislim da je potrebna u Zagrebu, a to je da se u osnovnim školama i srednjim školama omogući svim djevojčicama besplatni higijenski proizvodi, koje i da djevojke koje si ne mogu priuštiti isto imaju jednaku šansu u obrazovanju i da u škole mogu dolaziti, a ne da moraju jednomjesečno po 3-4 dana biti doma. Tako da to su neke inicijative s kojima idemo, na ovome radim intenzivno. Danas je dan kada sve to, hvala Bogu, ovdje mogu i pohvaliti da je to neka inicijativa za koju se želim boriti i mislim da je hvale vrijedna. Imam jako puno poziva i to je nešto što ću se apsolutno nastaviti i boriti za to i raditi na tome. Malo po malo, eto, došli smo do kraja naše današnje emisije. Proletilo je vrijeme, ali nažalost vremenski smo eto ograničeni, a zasigurno bi ovdje bilo još mnoštvo tema za razgovor. No vjerujem isto tako da će biti prilike, ako ćete, vjerujem da hoćete gostovati u jednoj budućih naših emisija sa Gornjega grada. Gospođice Kvesić, hvala lijepo na gostovanju i puno sreće u budućnosti. Hvala na pozivu. A hvala također lijepo i vama, drage gledateljice i dragi gledatelji Mreže TV Zagreba. Ostanite dalje uz naš program što se tiče emisije S novoga grada. Novo druženje zakazujem u istome terminu za točno tjedan dana, a do tada lijepi pozdrav.